Uvaženi kolega Ivan Pernar. Hvala predsjedavajući. Pa evo, htio bih samo napomenuti da postoji razlog zašto određeni ljudi ne dolaze na sjednice Sabora. Taj razlog zapravo je proste naravi, odnosno jednostavne naravi. Velik dio ljudi naprosto nema što za reći. Toga smo svi svjedoci, ima ljudi koji se uopće tijekom sjedanja 4 godine u Saboru ne javljaju jednom za riječ ili javljaju manje od 5 puta. Njih javnost zapravo ni ne pozna. Meni je svojedobno Sinčić rekao, kaže on meni, Pernar, ima ljudi u Saboru za koje veli da sutra nestanu ne bi niko ni znao da nekoga nema, odnosno da fali, jer nije jednostavno niti je sudjelovao na raspravama, niti ga je bilo u Saboru, dolazio je samo glasati kad se o ničemu zapravo raspravljalo nije. On je samo došao dići ruku, kako je digao ruku i otišao, i takvo ponašanje je dosta, hajmo to tako reći, često. Sad, postavlja se pitanje, hoće li MOST-ov prijedlog riješiti suštinski problem? A suštinski problem je što? Ne u tome da li ljudi, nije glavni problem nas u Saboru da li ljudi dolaze na sjednice ili ne, nego je ključna stvar kakve odluke zastupnici donose. Znači, da li će njihove odluke djelovati na način da cijene, recimo, kruha i mlijeka padnu, i ulja i šećera, ili struje padnu, ili ne znam čega, ili će porast. Da li će, znači, ljudi nakon tih svih reformi, ajmo reći, živjeti bolje ili gore. Za razliku od kolege Bunjca iz mog kluba zastupnika, on smatra da bi trebalo zastupnike kažnjavati. Međutim, ja koji sam na neki način najaktivniji, koji sam možda i naporan dijelu kolega ovdje, ja smatram da ne bi, jer od tih ljudi ne vidim kakve bi koristi bilo. Znači, oni bi mogli umjesto ovih tu stolica praznih, na primjer, evo sad iz HDZ-a samo možda 4 ljudi ovdje, mi bismo umjesto tih stolica mogli staviti na njih lutke i oni bi tamo mogli lijepo stajati i nitko ne bi primijetio da oni nama fale. To je ono što je netko rekao, da uloga saborskog zastupnika se razlikuje od drugih poslova koje čovjek može obavljati. Po meni, opet ću se vratiti na onu temu koju sam objašnjavao kad smo pričali o izbornom zakonu. Dolazili oni ili ne dolazili na sjednice? Bez obzira na koji način se zastupnici ovdje birali. Mi imamo osnovni problem u tome što ti zastupnici, odnosno mi kao zastupnici, nismo ti koji donosimo odluke. Znači, odluke se donose vani, nas se ovdje samo, vidjeli smo kad je došao premijer Plenković, brifira. Znači, mi smo ovdje došli maltene kao da smo došli na neki koncert, nam gospodin Plenković je izveo, ili neki mađioničar izveo je ono što su ga u Briselu naučili, niti smo mi glasali o tome što su oni tamo odlučili, ne vjerujem ni da je on zapravo u suštinskom smislu glasao. Znači, jednostavno ne vidim tu ulogu zastupnika kao, odnosno ne vidim to da li ti zastupnici dolaze ili ne na posao kao nešto što bi bilo od presudne važnosti. Jer u suštini, iako je njih, ne znam, u klubu HDZ-a 50, a oni svi misle isto. I sad oni bi, recimo, zamislili da se njih 50 jedan za drugim javlja za raspravu i da ponavlja istu priču, pa ja mislim da bi javnost jednostavno poludila. Ne bi bile gledljive sjednice Sabora, jer poanta zašto ljudi gledaju Sabor je u tome da čuju različita mišljenja. Da čuju, ajmo reći, konfliktna mišljenja. Mišljenja koja se sukobljavaju. Jer ako nema sukoba, recimo polemike između mene i gospodina Grmoje, ili recimo gospodin Bulj da ne javlja se za replike itd., ili gospodin Maras, ili gospodin Bauk, zamislite da se mi svi ovdje slažemo, kakve bi bilo uopće smisla od gledanja ovih
kako bi rekao sjednica, jednostavno bi one postale dosadne. U suštini, iako zastupnici ne dolaze, jasno je da u ovoj sabornici zapravo postoje, ajmo reći, pet grupa. Ima znači SDP i HNS, mi iz Živog zida koji izražavamo svoje stavove, MOST, HDZ i nešto manjine. Ponekad kolega Lacković, on je iz Bandićeve liste. Ali što hoću reći? Iako nas nema ovdje puno, uvijek od svake stranke postoji njen predstavnik. I zapravo, znači iako nas nema 151, uvijek je rasprava živa i stvarna. Također, htio bih reći da bi zastupnike, po mojem mišljenju, trebalo prisiljavati da dolaze na rasprave, a ne na glasanje. Jer su rasprave zapravo ključne. Jer tek kroz te rasprave koje mi ovdje imamo, gdje međusobno razmijenimo mišljenja, oni mogu čuti argumente pro et kontra, za i protiv. Ovako, što se događa? Oni ne moraju dolaziti na raspravu, njih se zapravo prisiljava da budu što? Glasačka mašinerija. Da dižu ruke, a jesu li sudjelovali u raspravi, gospodine Jandroković? Nisu. Znači njih sad nema. I sad zamislite, oni niti su vjerojatno čitali, to stoji tamo po njihovim stolovima, to o čemu će glasati, niti ih uopće i zanima to o čemu se priča. Njihova jedina isključiva uloga je da u svojstvu parlamentarne većine se pojave ovdje na dan glasovanja i dignu ruku. I sad što? Smisao te mjere tjeranja ljudi da dolaze petkom je zapravo osiguranje kvoruma, a ne rasprave. Pazite ovo, evo pitanje za vas. Da li javnost zanima sam proces glasovanja, kako ćemo mi stiskati ovdje gumbiće, ili im je zanimljivija rasprava? Po meni je sama rasprava suštinska stvar, jer bez rasprave ni samo glasovanje nema toliku težinu. Odnosno, teme koje mi potičemo su ključne za sve. Ovom prilikom moram još jednu stvar istaknuti, a to je vama, sada predsjedavajući, da smatram da sam pogriješio kada nisam glasao za vas kao potpredsjednika Sabora, jer po onome što sam vidio, ste najkorektniji predsjedavajući kojeg sam do sad vidio. Niti jedan jedini put niste grubo pristupili bilo kojem zastupniku, svakome ste dozvoljavali da kaže do kraja i niti jedan konflikt dok ste vi sjedali u toj stolici nije postojao. I smatram, to jest kad bude se idući put glasalo, ja ću glasati za vas. Eto, to sam vam htio reći. I manje više je to sve što imam za observirati. Hvala vam.